Danas vam predstavljamo završetak akcije 100.000 kuna za 100 obitelji koja je započela prije 2 mjeseca. Kako? Početkom srpnja tvrtka Tisak Medija dala je prijedlog i taj inicijalni poticaj Hrvatskom Caritasu da se u povodu početka nove školske godine organizira zajednički humanitarna akcija, cilj koje bi bio da 100 obitelji diljem Hrvatske sa obitelji sa većim brojem djece ili obitelji sa školarcima ili obitelji koji u svakom slučaju trpe na neki način od neke materijalne oskudice, kako bi bilo dobro da im se može pomoći iznosom od 1000 kuna kako bi početak školske godine bio lakši. Hrvatski Caritas kao suorganizator i Caritas Zagrebačke nadbiskupije priskočili smo na nama mogući način upomoć i evo rezultat te akcije je danas ovdje. Ja samo želim napomenuti da se ovdje s nama danas nalazi 20-ak obitelji sa područja Zagrebačke nadbiskupije. Međutim, to nije sve jer akcija se zove 100.000 kuna za 100 obitelji, znači u narednih 10-ak dana na diljem Hrvatske, dakle i u drugim hrvatskim biskupijama, na sličan način preostalih 80 obitelji biti će uručen bon u vrijednosti 1000 kuna kako bi mogli kupnjom, besplatnom nabavkom udžbenika i školskog pribora olakšati početak školske godine. Evo ja sada gospođu Marinu Lorković, direktoricu marketinga Tiska, molim da nam se ukratko obrati i pojasni motive za pokretanje ovakve akcije. Lijepi pozdrav svima. Evo, izuzetno mi je zadovoljstvo danas biti ovdje ispred Tiska za ovu ovako hvale vrijednu akciju. Prvo bi se zahvalila svim sudionicima akcije, znači svim naručiocima školskih udžbenika u Tisak Medijama. Posebno bi se zahvalila Caritasu koji nam je svojom velikom pomoći pomogao u organizaciji, pomogao u odabiru obitelji. Voljela bih reći da to nije nikakva regionalna akcija, cilj nam je znači bio nacionalno odabrati obitelji kojima je zaista pomoć najpotrebitija. Obitelji sa mnogo djece, obitelji sa prvašićima, jer evo kreće nova školska godina, svi znamo da opremiti đaka, školarca trebaju i određena financijska sredstva. Mnogi ljudi, nažalost, nisu to u mogućnosti napraviti na adekvatni način, a obzirom Tisak Medija kao multimedijalna knjižara prodaje i školske udžbenike i školski asortiman. Evo, mi smo nekako početkom cijele te priče rekli, evo, idemo napraviti dobro djelo, idemo pomoći, jer bitno je danas kao korporacija zaista dati sve od sebe, pogotovo onim grupama ljudi kojima je pomoć najpotrebnija. I u prošlosti smo puno radili na tom, humanitarno djelovali. Naš plan je to činiti u budućnosti jer nema ljepšeg, evo, kad nekome možete pomoći i dječjeg osmijeha na kraju dana. Hvala još jednom svima. Fabijan Svalina, v.d. ravnatelja Hrvatskog Caritasa, također će vam se sada obratiti. Evo, ja se pridružim pozdravima. Mi se nalazimo na početku jedne nove školske godine, na početku jedne lijepe avanture. No, svjedoci smo da nije uvijek tako jednostavno i lijepo jer se mnoge obitelji u našem društvu susreću s brojnim poteškoćama. Među inima i one koje ne mogu osigurati dostatna sredstva da bi svoje djeci mogla omogućiti ono najpotrebnije. I danas smo evo svjedoci jednog lijepog događaja kada jedna tvrtka Tisak Medija na jedan konkretan način želi pomoći obiteljima diljem Hrvatske. U ovom trenutku želio bih reći hvala za ovaj događaj. Danas ćemo evo svjedočiti kada će se uručiti 20-ak obitelji, 20-ak djece, jedna konkretna pomoć. Ovih dana će to biti uručeno i drugim obiteljima diljem Lijepe naše. I sretan sam što je Hrvatski Caritas mogao sudjelovati u ovome projektu, kako kroz odabir obitelji preko biskupijskih Caritasa, tako i u posredovanju. Evo još jedan put svima vama, a osobito Tisak Mediju, hvala na ovom lijepom događaju. I evo sad će nam se obratiti gospodin Zvonko Erceg, tajnik Caritasa Zagrebačke nadbiskupije,
obitelji koji su danas ovdje s nama na različite načine povezane su sa Caritasom Zagrebačke nadbiskupije, pa će nam gospodin Zvonko nešto više reći o tome. Pa evo, moglo bi se puno govoriti. U prvom redu želim se zahvaliti doista upravi Piska i našim dragim kolegama iz Hrvatskog Caritasa na ideji i realizaciji ove akcije. Ovih dana, evo, ovo je nekako treća akcija, aktivnost u kontekstu početka školske godine u kojoj je aktivan, izuzetno prisutan i angažiran Caritas iz Zagrebačke nadbiskupije. Vjerujem da ste ovih dana pratite, još uvijek je u tijeku naša velika akcija prikupljanja i podjele školskih udžbenika pod nazivom Sačuvaj, podijeli, razveseli. Ona traje sve do 17. rujna, a nekako smo na tragu prošlogodišnjih rezultata. Mi očekujemo da ćemo kroz akciju prikupiti i podijeliti negdje oko 25.000 rabljenih školskih udžbenika, isto ih tako i podijeliti, čime će obitelji koje su u potrebi uštedjeti više od 1 milijun kuna. Prošli vikend imali smo susret solidarnosti, znači također jednu akciju u kojoj su se tvrtke poput Piska uključile, darovale nam školske torbe, školski pribor i na taj način smo uspjeli darovati i osigurati vrijedne darove, poklone za 100 obitelji kojima mi inače pomažemo, a među čijim članovima, među čijom djecom su i prvašići. Ovo je treća akcija, danas je ovdje među nama 21 obitelj. Vjerojatno se pitate zašto baš ta 21 obitelj i zašto su one tu. Ja sam kratko pogledao brojke i izbrojio. 21 obitelj, ukupno 97 djece. Dakle, mislim da ne treba više nikakav podatak zašto smo baš njih izabrali i mislim da su oni to doista i zaslužili, znamo što to znači. Inače, osim toga, Caritas Zagrebačke nadbiskupije tijekom godine pomaže na različite načine, različitim projektima negdje oko 10.000 obitelji. Tu je pomoć u drvima, tu je novčana pomoć, tu je pomoć u hrani, u odjeći. Evo, da ne bi previše govorio, kolegica Roberta vam je dala materijal što sve i na koji način Caritas Zagrebačke nadbiskupije čini i pomaže, a ono što posebno želim naglasiti, dakle ovo o čemu sam sad spomenuo i govorio, to nije nikakva usluga socijalne skrbi, to nas ne financira nikakvo ministarstvo, nikakva nija institucija, nego su to sve aktivnosti koje mi provodimo, zahvaljujući podršci, suradnji brojnih donatora, bilo fizičkih, bilo pravnih osoba. Bez toga mi ne bismo imali što dati. Jer Caritas nije ništa drugo nego jedan kanal, jedan posrednik između onih koji imaju, koji žele svoja dobra, svoje usluge, svoje vrijeme darovati onima koji su u potrebi. Evo, mi smo danas imali tu privilegiju i zadovoljstvo da smo posredovali između Piska i ovih obitelji koji su tu danas među nama. Izuzetno sam sretan i zahvalan i zahvaljujem se doista svima koji su omogućili i poduprli ovu akciju.